ritam svog tima da sačuva, ali i da odmori neke svoje igrače, kao što je, na primjer, Milojević. Sjajna akcija, sjajna asistencija Stepa i novo zakucavanje za Partizan ovoga puta Novica Veličković. Pogledajte još jedno, kasni Bjelica, Veličković do pobjede. Bakić, Samardžijski, preskače Veličković, četvrti njegov poen. Veličković, Bogdanović, posljednje sekunde ovog napada. Imaš je trojku Luka Bogdanović, ali tu je Samardžijski, Veličković. Šesti poen, mladi Partizanovi košarkaši.